Dobar dan i dobrodošli u svoj 81. Python tutorial iz istoimene serije tutoriala koju vam je donio Renesas in Croatia. I u ovom tutorialu ćemo ponavljati. E sad ovako, prvo što smo učili, učili smo o scope-u varijabli. I rekli smo sljedeće, da varijable po prostoru postojanja idu kao lokalne, to su one varijable koje postoje samo unutar, na primjer, jedne funkcije, onda imamo enclosed ili ti ga ograđene varijable, to su varijable koje postoje, na primjer, između definicija dvije funkcije, onda neka varijabla koja bi bila deklarirana između tih dvaju definicija bi bila ograđena ili ti ga enclosed varijabla. I moram napomenuti da varijable idu od manjeg prostora postojanja prema širem. Dakle, lokalne postoje na najmanjem području, onda ograđene postoje na većem području, onda globalne postoje u cijelom programu, na primjer ime neke funkcije, to je na primjer globalno ime, i onda imamo built-in imena i built-in varijable, a to je na primjer ona naša funkcija range koju smo koristili u kombinaciji sa for petljom. Dakle, pravilo je legb ili ti ga local, enclosed ili ti ga ograđene, g ili ti ga global ili ti ga globalne i onda na kraju b ili ti ga built-in ili ti ga ugrađene. To je to. Onda smo govorili o klasama, uveli smo se u klase, kako napravimo klasu, tako da napišemo klas i onda napišemo ime klase. I onda stavimo dvotočku i onda ta naša klasa može imati nekakva svojstva, na primjer možemo napisati unutar nje oči je jednako plave, a isto tako možemo imati i neke metode. Metode su funkcije unutar klase. I da bismo definirali, na primjer, neku funkciju koju bismo htjeli da ta klasa ima, na primjer funkcija, moramo unutar ovih zagrada staviti self. I self uvijek prosljeđujemo kao argument bez obzira imamo li više argumenata ili nemamo. I naravno da mi sad možemo imati više argumenata ako hoćemo, ali uvijek moramo proslijediti taj self. Onda smo govorili o funkciji init. I u biti funkcija init se poziva svaki puta kada pravimo novu instancu neke klase. Dakle, kada na primjer napišemo o je, na primjer, ili i, nije bitno sad, jel? Napišemo o je jednako klasa i sada kada stavimo ove prazne zagrade, ako napišemo funkciju init tako da ona zahtjeva nešto u zagradama, onda ćemo morati proslijediti nešto. I kako se definira funkcija init, tako da stavimo donja crta, init donja crta, naravno moramo proslijediti self i onda možemo proslijediti neke argumente. Ako bismo htjeli nekakva stalna svojstva, onda ćemo negdje unutar klase, na primjer, napisati oči je jednako plave, što znači da će sve instance te naše klase imati plave oči, a ako bismo htjeli nekakve dodatne kustomizacije, mislim, ne znam da li postoji riječ koja se zove kustomizacije, nego ako bismo htjeli nešto dodatno personalizirati za svaku tu našu instancu, onda bi to proslijedili kao argument funkciji init i onda bi to jednostavno taj svaki naš objekt, to jest svaka instanca te klase bi imala nešto personalizirano, a nešto bi imala zajedničko. O tome smo govorili u, mislim, tamo negdje prvih 5 tutoriala. Onda smo govorili o nasljeđivanju. Rekli smo da ako želimo nešto naslijediti, na primjer ako imamo klasu klasa, i ako ona nasljeđuje od neke klase, na primjer neka se zove bazna klasa, onda kako se nasljeđuje, tako da stavimo ovo ime unutar zagrada. I ova klasa koja nasljeđuje se zove derivirana klasa, a ova klasa od koje se nasljeđuje se zove bazna klasa. Ako bismo htjeli nasljeđivati od više klasa, samo stavimo zarez, pa na primjer napišemo bazna klasa 2, ali moramo znati da kada se gleda nasljeđivanje, prvo se ide u dubinu, a tek onda na desnu stranu. Naprimjer, ako mi pozovemo neku funkciju i Python je ne nađe u deriviranoj klasi, on će otići u baznu klasu. I ako je ne nađe u baznoj klasi, ali ako bazna klasa nasljeđuje od neke druge klase, onda će pogledati u tu drugu klasu. I ako ta druga klasa od koje nasljeđuje bazna klasa, ako i ona od nekog nasljeđuje, onda će pogledati u tu klasu. Tako da Python prvo uvijek ide u dubinu,
Uvijek prvo ide u dubinu, a tek onda ode na desnu stranu. Onda smo govorili o overridanju funkcija. Mi smo u onom primjeru imali klasu love i onda smo unutar te klase love definirali ponovo funkciju spavanje, iako smo funkciju spavanje imali u onoj klasi životinja. I rekli smo, kada smo napravili nekakvog lava i napisali smo love je jednako love, i onda kada smo pozvali love.spavanje, onda nam je ispisalo ja sam love i spavam. A zašto nam je ispisalo ja sam love i spavam? Pa zato što smo unutar klase love prebrisali funkciju spavanje koju smo naslijedili iz klase životinja. Višestroko nasljeđivanje, to smo rekli, to je, dakle, kada, na primjer, imam nekakav klas, pa onda napišem ime klase i onda unutar zagrade ide ime klase od koje želim naslijediti 1 i onda ime klase od koje želim naslijediti 2. I to smo rekli sada kako to funkcionira. Prvo se ide u dubinu sa jednom klasom, a tek se onda ide na desnu stranu. I u ovih zadnja dva tutoriala smo govorili o privatnim varijablama, kako definiramo privatnu varijablu, pa stavimo dvije donje crte i onda napišemo ime, na primjer privatna, i koja je u biti fora kod privatnih varijabli. Fora je ta što njima možemo pristupiti samo unutar klase. I opet kažem, to u Pythonu nema nekakve ključne riječi koja će baš reći da se tu radi o privatnoj varijabli, ali ako stavimo dvije donje crte i napišemo ime, na primjer, ne znam, privatna varijabla ili bilo koje ime koje hoćemo, onda tretiramo tu varijablu kao privatnu, to jest toj varijabli pristupamo samo unutar klase. I imamo prazne klase, na primjer, ako napravimo klasu nekakvu prazna i napišemo pas, i onda, na primjer, možemo napraviti nekakav objekt koji će biti jednak u biti instanci te prazne klase, i onda možemo, na primjer, napisati o.plaća je jednaka, ne znam, 7000 kuna, i onda možemo ispisati tu plaću i dobijemo 7000. To je, kao što sam i rekao, jako slično straktovima u C++. Eto, ovako smo brzinski ponovili sve ono što smo učili u ovim tutorialima, a bilo je dosta toga. Tako da, nadam se da ste se malo prisjetili, jer ovo je zapravo objektno orijentirano programiranje. I kažem, zašto je objektno orijentirano programiranje korisno? Pa zato što, može se reći, na neki način simulira stvarni život i onda su nam neke stvari lakše unutar samog programa. Eto, hvala vam što ste gledali ovaj tutorial, nemojte se zaboraviti pretplatiti na moj kanal Renesas in Croatia i vidimo se u sljedećem Python tutorialu. Doviđenja!